700 eura bruto ili 560 eura neto. To je iznos minimalne plaće koji je usvojen na nedavnoj sjednici vlade. Ipak, prema podacima Eurostata za 2021. godinu, prosječna plaća u Hrvatskoj iznosila je 866 eura. Malažu, nema pojma, koji je 800. Minimalac. I to ne možeš ni dobiti posao, moraš ići van da zaradiš, da živiš. Žalost, ništa drugo. Mislim da je to zapravo vrlo skroman iznos primanja koje naši ljudi imaju i da bi to trebalo prijeći barem 1000 eura, ali dobro, nadam se da će se to promijeniti s vremenom. U Hrvatskoj su plaće u odnosu na ono što za nju možeš kupiti jako male. Malo. Da je 1500, ajde još nekako bi moglo se živjeti uz ove cijene. Neke su cijene kod nas u trgovinama, prehrana i to je skuplja. Da je plaća u Hrvatskoj mala, slažu se i oni koji su svoj kruh otišli zaraditi izvan Hrvatske. 866 eura prosječna plaća u Hrvatskoj. To je malo. Malo za život ko mora da plati stan. Tako ja mislim, koja živim vani, mislim da je jako malo. Znaš šta, ako ste vi zadovoljni moramo biti mi, znaš. Nama je ljepše ipak koji dođemo odande i ovdje trošimo, a vi, ne znam kako će vam biti sada, kod vas je početak tek. Živi bili pa vidli. Eurostatovi podaci Hrvatsku su smjestili na samo dno ljestvice kada je u pitanju godišnja neto zarada. Na listi od 30 zemalja nalazimo se na 27. mjestu, dok su ispod nas samo Mađari, Rumunji i Bugari. Slovenija je 25. dok je Austrija 9. s otprilike 3 puta većom neto plaćom nego u Hrvatskoj. Sam prosjek Europske unije prema godišnjoj neto plaći iznosi gotovo 25.000 eura, a na samom vrhu ljestvice nalazi se Švicarska sa iznosom koji mi možemo samo sanjati. Plaće? A ne može se usporediti. Kod nas su jako male plaće odnosno na Evropsku uniju, a cijene veće nego tamo u trgovinama. Tri puta jesu možda veće, jel? Koliko sam vidio po istraživanjima da je minimalna plaća u Sloveniji jednaka prosječnoj plaći u Hrvatskoj, pa po mom mišljenju da ako bi se Evropska unija gledala kao jedna država, to je federacija država, mislim da bi se trebalo na tom nivou izjednačiti. Čak i ako je skuplje, to je skuplje samo tehnički, a u odnosu na njihova primanja je u biti jeftinije. A kakav će utjecaj na prosječnu plaću u Hrvatskoj imati uvođenje eura, još će se vidjeti.